pomidor koji je bio tu, sada je razlomljen. Evo, baš mi je žao. Baš. To je to kada puše vjetar ovako na terasi pa napravi vrtlog. Pomidore staviti u sobu unutra, jer u ovim su posudama i vjerojatno bi mi se razlomili, drugo da su u zemlji ovako. Ipak da sam sigurna. Ove druge koji su u većoj posudi te ću ostaviti. Oni su nekako čvrsti. Puše vani, Pepica. Ne bojiš se? Pa ne boji se ona ništa. O, kako smo veliki. Kako smo veliki. Oho. Kuku, kuku. Kuku. Kako smiješno. Pa šta si smiješna? Pa šta radiš? Ok, imam ove, za prvi put ove male pomidorčiće. Ovdje već imamo veće biljke pomidora. Na ovome imamo čak 4 i sad ću ih ubrati. Snimati, a drugom rezati i još da padne točno.
kao jaja. To je to za danas. Ove druge ću sljedeći put. Jao, kako je veliki ovaj zeleni. Ovaj će biti super. Cijela šaka, odlično.